Uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala navodi u jednom ajetu primjer dunjaluka. Kako je dunjaluk? Primjer dunjaluka je primjer biljke koja niče iz zemlje. Insan koji naiđe, zadivi ga ljepota tog bilja, šareno, lijepo, svježe. Šta dolazi nakon toga? Stari postaje, znači, jednostavno, dolazi vrijeme nestanka. Žuti, stari, sruši se. E to je pitanje dunjaluka. Živiš, rađaš se, mlad, snaga, starost, smrt, odeš sa dunjaluka. Pa je primjer dunjaluka, primjer bilja kojeg vidimo oko sebe. Mlado, lijepo, šareno, cvijeće, sutra dođeš uvehlo, prekustra ga nema. E to je primjer dunjaluka. Pa kaže uzvišeni Allah, znajte da život na ovom svijetu nije ništa drugo do igra i razonuda. I uljepšavanje, međusobno hvalisanje, nadmetanje mjecima i brojem djeci. Primjer za to je bilje, čiji rast poslije kiše oduševljava nevjernika. Za ono zatim buja, ali ga poslije vidiš požutjela da bi se na kraju skršilo. A na onom je svijetu teška patnja i Allahov oprost i zadovoljstvo. Život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Allah Žešanu upoređuje dunjaluk sa biljem, poslije kiše izrasta, cvate, mi mu se divimo, lijepo, nakon toga uvehne, nestaje. Ali kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَغْفِرَةٌ مِنَ اللَّهِ وَرِدْوَانٌ. A na sudnjem danu imat ćete priliku ili da budete kažnjeni ili da uživate u Allahovom oprostu i njegovoj milosti. Pazite, pazite. Samo imaju dvije opcije. Allahova kazna i Allahova milost i rahmet i uživanje. Kako se postiže milost? Postiže se pokornošću, zikrullahom, Kur'anom, namazom, iskrenošću. Kako se postiže azab? Grijesima, licemjerstvom, nepokornošću, varanjem i tako dalje. O fil ahirati azabun šedid, o magfiratu min Allahi wa ridvan. A na ahiretu, nakon ovog dunjaluka koji je primjer kao primjer bilja, imamo dvije opcije. Imamo azabun šedid, žestoka patnja, i imamo magfiratu min Allahi wa ridvan. Imamo Allahov oprost i njegova milost. وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنِيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنِيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Život na ovom svijetu je varljivo naslađivanje. Ubiše nas društvene mreže. Pogledaš po svijetu, ljudi uživaju. To su jahte, to su filmovi, to su sportovi, to su milioni, to su auta. Varljivo naslađivanje. Sve to kad dođu smrtne muke, ništa od toga neš samo svojom kabur ponijet. Ponićeš svoju vjeru, ponićeš svoja dobra djela, odnosno ponićeš svoj kufr, nevjerstvo, licemjerstvo i svoje grijehe. Pa neka svako dobro razmisli kojim putem ide, da li je shvatio da je primjer dunjaluka primjer biljke, ili mi se ponašamo na dunjaluku kao da ćemo tu vječno ostati.